Isus majko, jeba. Bitte schon. Ma fa... Neka su bili svjesni toga, rekli su da razmišljaju o tome i dogovorili smo se da će se doći prijaviti, dati prijavu za naš prijemni ispit. Međutim, on je bio još jako živahan, mameni, i roditelji su ipak odlučili malo pričekati, tako da je u našu vladu došao 2 godine kasnije. Izvolite, šta se želi? Nas mi je rođendan! A i to me zabava. Što si mi našao posao svaki ti čas. Ne valje? U Božju mater. To ti vidi u cirkus, nek ti ispaljuju iz topa. Uj. Three, two, one. Ha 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 ha!